Ekipa rekreacije HR nalazi se ispred Strossmayerovog bara na Starom gradu Zagrebu, gdje se održava prvo hrvatsko natjecanje u plesu i fitnessu na šipci u organizaciji Ingrid Jerak. Takmičit će se 18 natjecateljica, od kojih pobjednica odlazi krajem godine na svjetsko prvenstvo. Pretpostavljam da većina od vas ples na šipci povezuje sa striptizetama i noćnim klubovima, međutim ples na šipci nije samo oblik zavodljivog plesa, već jako, jako korisna aerobna vježba. Na šipci pomoći će vam da učvrstite vaše tijelo, korigira vaše držanje, povećava fleksibilnost i gradi vaše samopouzdanje. Probajte, nećete zažaliti.